Dragi moji, dobro mi došli u Radine poslastice. Za koji dan dolazi nam prvi Uskrs, pa u to ime vrijeme je da napravimo neki fini kolačić koji će obradovati sve vaše najdraže. Danas ću praviti makove šnjite. Neće to biti baš obične makove šnjite, kako ste već mogli vidjeti po slici, to će biti medene makove šnjite. I ja vas pozivam da ostanete sa mnom do kraja ovog videa da pogledate izradu ovoga zaista predivnog kolača. Ovaj kolač pravit ću iz dva dijela. Prvi dio napravit ću jednu biskvitnu koru sa makom, pa ću onda napraviti dvije prhke kore sa medom. Znači, najprije ću staviti mako u koru. Dodat ću 3 cijela jaja i 120 grama šećera u prahu. Nek se to fino onako izmuti, pa ću dodati ostale sastojke. Evo, kad se fino umutili, sad ću dodati 50 ml ulja. Dodat ću 120 g brašna i kašicu praška za pecivo. Uz mak se uvijek lijepo slaže ako dodate i limunove korice. Ovdje imam od jednog limuna. Dodajte i 120 g mljevenog maka. I na kraju dodajte 3 kašike tople vode. Nemojte dugo miješati. Ovo ću sve staviti peći u tepsiju. Rernu uključite na 180 stupnjeva Celzijusa i ovo pecite 20 minuta. Možda će već i 15 biti dovoljno, ali već ćete vidjeti. Sad ću umjesiti tijesto od koga ću napraviti dve prhke kore. Treba će mi 300 g brašna i kašica sode bikarbone. 100 g šećera u prahu. Može i običan šećer, ne mora u prahu. Dodajte 70 g putra. 2 cijela jaja i 1 puniju kašku otopljenog meda. I sve ću to zajedno umiješati. Ako vam djeluje da je tijesto malkice tvrđe, dodajte kašiku kisele pavlake, ali mislim da ne bi smjelo biti. Od ove količine napravit ću dve kore. A, baš onako fino, mekše tijesto. Evo i koru ću razviti kolika mi je veličina i kora od maka. Evo i koru ću staviti peći na 180 stupnjeva Celzijusa. Za koru je dovoljno već 7-8 minuta. Malo je, izbockajte. Sad ću skuhati i kremu za ovaj kolač. Treba će mi 600 ml mlijeka. Nisam sve stavila, ostavila sam malo da mogu razmutiti kukuruzni škrob. Dodat ću 4 kašike šećera i 2 vanilija šećera. A u jednom dijelu mlijeka razmutit ću 4 punije kašike kukuruznog škroba. I sad čim je počelo mlijeko kuhati, stavit ću ovaj škrob da se skuha. Evo, sad se to fino zgustilo. Evo, ovo se sad zgustilo i kuhano je. I sad ću ostaviti da se kompletno ohladi. Pa ću izraditi malo i putra i sve sastaviti. I sad ću završiti fil za ovaj kolač. Ovdje sam izmutila 175 g putra samoga, pa ću sad dodati ovaj kuhan i ohlađen fil. I evo, dobila sam predivan, fini fil. I sad kad sam napravila i fil, sad ću spojiti ove kore i ovaj biskvit. Biskvit je pečen, ohlađen, isto kao i kore. I sad ću staviti prvu koru. Naravno, kore ću natopiti sa mlijekom. Možete i ruma, nisam ovaj put stavljala ruma.
samo ću sa mlijekom. Evo i pored toga što ima samo jedna kašika meda, fino su porumenile. Fil ću prepoloviti na dva dijela, jer ću na dva mjesta filovati. I sad ću staviti prvi dio fila. Bude dosta fila, mogu vam reći. Bogato onako. I sad ću staviti koru od maka. I ovu koru sa makom malo ću natopiti sa mlijekom. I dodat ću drugi dio fila. Baš izdašan kolač. I odozgo ću staviti drugu medenu koru. Odlična mi je ova kombinacija sa makom i medom. Ovo ću sad ostaviti da prenoći u frižideru, da kore fino omekšaju, pa ću staviti glazuru. Kolač je prenoćio i sad jedino što mi je preostalo da stavim glazuru. Ovaj put ću staviti glazuru od bijele čokolade. Ovdje imam 175 g bijele čokolade i kašiku ulja. Ja sam skrajke već malo isprobala i mogu vam reći da je toliko fina i ukusna pita i jako, jako mekana. I ja vjerujem ako probate da ćete i vi biti oduševljeni. I sad ostavite najviše 5 minuta pa ću nasjeći. I sad ću nasjeći. Ja ću više sjeći kao na šnjite. Presjek kolača izgleda ovako. Ja vjerujem da ćete se složiti sa mnom da je predivno. I ovo su makove medene šnjite. Ja sam ih ukrasila sa višnjama, ne morate ništa, ali eto, čisto malo da bude dekorativnije. Ne mogu vam reći koliko su mekane i fine, a to ću vam sad i pokazati. Ono tipično što je za medenu pitu je da bude mekana i fina. Evo, tako je i ova uz dodatak makove kore. Baš, baš fina. Kolač koji zaslužuje da se nađe na vašim svečanim trpezama. Nadam se da ćete ga praviti, posebno vi koji ste ljubitelji maka. Hvala vam što ste i danas bili sa mnom i pogledali ovaj video. Uskoro se vidimo s nekim novim prijedlogom. Do tada sve vas puno ljubim i pozdravljam.